Dragi naši, dobrodošli na naš kanal. Danas ću govoriti o bogojavljanju. Bogojavljanje, epifanija, pojavak, objava je kršćanski blagdan kojim se slavi objava Boga čovječanstvu u ljudskom liku, u osobi Isusovoj, a obilježava se 6. siječnja. Počeci blagdana. Slavlje ovog blagdana ima svoje početke u istočnim kršćanskim crkvama, a uključivalo je Isusovo rođenje, koje će se kasnije početi slaviti kao Božić. Pohod trojice mudraca, grčki magi, koji su došli u Betlehem pokloniti se novorođenom kralju, te sve događaje Isusova djetinjstva do njegova krštenja na Jordanu. Blagdan se od početka slavi 6. siječnja. Drevne liturgije u ovom blagdanu prepoznaju iluminacijo prosvjetljenje, manifestacijo objava i deklaracijo proglašenje. Ubrzo se kao osobiti čin Isusove božanske objave počeo slaviti i njegov prvi čudesni znak na svadbi u Kani Galilejskoj. Kršćanske su crkve uz ovaj blagdan govorile i o objavi poganima, gdje pogani označavaju nežidove, budući da su trojica mudraca prepoznati kao pripadnici poganskih naroda. Bogojavljanje u različitim crkvama. Bogojavljanje se slavi kako na istoku, tako i na zapadu, no pojedinosti ovoga slavlja u po kojoj se stvari razlikuju. U Rimokatoličkoj crkvi. Na zapadu, u Rimokatoličkoj crkvi, Božić se počeo slaviti prije bogojavljanja, a datum Božića bio je 25. prosinca, kad je s istoka krajem 4. stoljeća uvedeno slavlje bogojavljanja 6. siječnja. Božić je ostao blagdan Isusova rođenja, a bogojavljanje je naglašavalo spomen pohoda triju mudraca i Isusovo krštenje. Uz to, razdoblje između ova dva blagdana počelo se profilirati kao božićno vrijeme u liturgijskoj godini, koje će kasnije biti produženo sve do 2. veljače. U srednjem vijeku uz ovaj je blagdan osobiti naglasak stavljen na poklonstvo trojice kraljeva. Trojica mudraca iz Evanđelja po Mateju vrlo su rano počeli biti štovani kao kraljevi, na što je utjecao tekst proroka Izaije gdje se kaže: k tvojoj svjetlosti koračaju narodi i kraljevi k istoku tvoga sjaja. Usto u Franačkoj državi u Kelnu uspostavljeno je svetište u kojem su se čuvale relikvije svetih triju kraljeva. Ovo je svetište postalo središtem hodočašća naroda iz mnogih dijelova središnje, zapadne i sjeverne Europe. Postoje podaci i o hrvatskim hodočasnicima. Posljedica takvog velikog pokreta hodočasnika bilo je gotovo potpuno poistovjećivanje blagdana bogojavljanja s isključivim spomenom ovih kraljeva, kojima je tradicija nadjenula ime Merkior, Gašpar i Baltazar. Nakon 2. Vatikanskog sabora, božićno vrijeme završava prvom nedjeljom nakon bogojavljanja, a na tu se nedjelju slavi krštenje gospodinovo. Samo bogojavljanje ostaje i dalje svetkovina Božje objave u kojoj se spominje pohod trojice mudraca, Isusovo krštenje i Isusovo čudo na svadbi u Kani Galilejskoj, gdje se Isus na početku svog javnog djelovanja objavljuje kao onaj koji ima moć pretvoriti vodu u vino, čim je posredno navješta i ustanovljenje Euharistije. Ostale crkve na zapadu. Bogojavljanje se u istom značenju kao i u Rimokatoličkoj crkvi slavi
i u anglikanskoj zajednici, te u luteranskoj evangeličkoj crkvi. Istočne crkve. Prvi spomen bogojavljanja na istoku susreće se u tekstu Klementa Aleksandrijskog na prelasku iz 2. u 3. stoljeće. On kaže, ima nekih koji su odredili ne samo godinu gospodinova rođenja, nego i točan dan. A Bazilidovi sljedbenici drže dan njegova krštenja kao blagdan, te kažu da je to bilo 15. godine cara Tiberija, 15. dana mjeseca Tubi, dok drugi misle da je to bilo 11. dana istog mjeseca. 11. i 15. Tubi prema julijanskom kalendaru bili bi 6. i 10. siječnja. Prvo spominjanje bogojavljanja kao službenog crkvenog blagdana susreće se sredinom 4. stoljeća. Krajem 4. stoljeća oko 380. u Carigradskoj crkvi na istoku se sa zapada uvodi blagdan Božića, pa bogojavljanje gubi značenje blagdana u kojem se slave svi događaji vezani uz Isusovo rođenje i skroviti život do krštenja. Danas se u pravoslavnim crkvama prilikom ovog blagdana naglasak stavlja na Isusovo krštenje, u kojem je Isus objavljen kao druga osoba presvetog trojstva, pri čemu je prisutna i prva osoba, Bog Otac, čiji se glas čuje iz oblaka, i druga osoba, Duh Sveti, koji silazi nad Isusa u obliku goluba. U grčkom se ovaj blagdan stoga često naziva i Teofanija, iz čega je izveden i naziv u slavenskim jezicima, pa i hrvatski naziv bogojavljanje. U pravoslavnim crkvama na ovaj se blagdan održava i obred blagoslova voda, i to uz najbližu vodenu površinu, jezero, more, rijeku ili bazen. Pritom se u vodu baca križ, kojega potom ljudi nastoje izroniti. Tko uspije naći križ, dobija poseban blagoslov. U istočnim pravoslavnim crkvama, posebice u Kopskoj pravoslavnoj crkvi i Armenskoj apostolskoj crkvi, nikada nije ni došlo do uvođenja blagdana Božića, pa se bogojavljanje do danas slavi u svom izvornom značenju. Običaji u hrvatskom narodu. Pod utjecajem istočnog kršćanstva među hrvatskim rimokatolicima razvija se običaj blagoslivljanja vode na blagdan bogojavljanja. Premda je u zapadnoj liturgiji takav obred prvotno vezan uz Uskrs, ovom blagoslovljenom vodom vrši se blagoslov kuća i obitelji. Prilikom blagoslova kuća nadvratnici se označavaju slovima G, M i B, koje označavaju inicijale Trojice kraljeva, Gašpara, Melkiora i Baltazara. Izvorno su se ovi inicijali zapisivali na latinskom, pa je umjesto početnog G stajalo C, Kasperus, Kasparus. Tako su inicijali, osim imena kraljeva, označavali i akronim blagoslovne formule Christus Mansionem Benedicat, što na hrvatskom znači Krist prebivalište blagoslivlja. Između inicijala stavljaju se križići kao znak blagoslova, a oko inicijala upisuju se brojke koje označavaju tekuću godinu. Ranije su se ovi znakovi upisivali kredom, dok se u novije vrijeme češće koriste posebne naljepnice. Sličan običaj postoji i u ostalim krajevima Srednje Europe. Evo, dragi moji, to bi bilo to za ovaj video. I šta se dešava, na taj dan se, reci, na taj dan se skida Božićno jelko, to moraš reći. 26.1. tako? Pa, da. Skida se i Božićno. Da, a skida se, neki skidaju, neki ne skidaju. U crkvama se, recimo, ostaje do krštenja gospodinovog jelka. U crkvi i jaslice. Zatvori video, reci, bilo je to sve. Ja sam, evo,
ukratko pročitala o blagdanu, samom blagdanu Bogojavljanja. I to bi bilo to sve za ovaj video.